Srdačno vas sve pozdravljam u ime svih radnika HOPS-a i zahvaljujem vam se od srca što ste se odazvali našem pozivu i na taj način uveličali ovaj naš ipak poseban dan. 60 godina organiziranog prijenosa električne energije u Hrvatskoj. Najveće bogatstvo u prijenosnoj djelatnosti su ljudi i njihovo znanje. Prenosači su oduvijek privrženi i vjerni svojoj firmi, naviknuti na opasnosti u blizini visokog napona, spremni na akciju i u najtežim uvjetima i život u prirodi, uvijek s istim ciljem što prije i bolje obaviti svoj zadatak i time doprinijeti sigurnoj opskrbi kupaca električnom energijom u Hrvatskoj. Ne sumnjam da će tako biti i u sljedećih 60 godina. Hvala. Želim da i dalje HOPS uspješno posluje. Želim da ostvarite još bolje rezultate. Ovakav skup budi silne uspomene, naročito kod mladića kao što sam ja. Hvala još jedan put svima i nadamo se da ćemo se vidjeti za 10 godina na sljedećem.